so wonderful. Thank you. Ne, Picula je čovjek koji dobro ekvilibrira u toj masoneriji svjetskoj. Tu treba imati sreće u taj takvom jednom okruženju. Liči baš pretjerano sposoban, ali dobro. Vjerojatno bolje u kući. To je takav narod. Glasovita rečenica. Lako je u Antwerpima kad žive sa Hrvatskom. Yeah.
tekstov je o poeziji. Tu se potpisuju svi. Vi što morate za svaki potpis honorar dobiti. Da. Ovo već mi je zapelo. Ako je to Katić, ja sam onda. Martić. Malo je. Sad mora biti kako je. Sve se vidiš na jednom pa kako smo ove svi radili. Ovo će biti izdravo, svaki mora biti malo drugačiji. Pa nije. Mi dobro, evo, pa će ići na ovo, jer smo tu i ovo je ovdje. To je istina, da. Ali ja nisam to znam. Za sve onda sam čuje to nešto za pojest. I dolazi na pozornice, evo ovako. Ha, ha. I... To je okvir predstave vaš pljesak, hvala vam. Dopustite mi da vas sada službeno pozdravim sa dobrovečer. I da vam se zahvalim svakom ponaosob na vašoj pozornosti što ste spremni da poklonite nekoliko trenutaka eto, govorenju stihova poezije, da poklonite malo pažnje meni. Htio bih u prvom redu zahvaliti našoj domaćici, gospođi Mirjani Sačar, na predivnoj i plemenitoj ideji da nas okuplja, da kroz umjetnost nas bliži, da radi na zajedništvu. Hvala joj i zahvalimo se s jednim sredstvom. E, sad je lijepo. Vi ste se lijepo najeli, svoje odslikali. E, prokletstvo glumačkog zadatka, sad kad se vi odmarate, e, glumče, daj ti sad nama malo nešto govorio. E, sad što, malo poezije. Htio bi da nas ta poetska riječ zbliži. Da svi, ako ja uspijem možda, da svi u istom ritmu dišemo, da nam u istom ritmu srca kucaju, da se naše intime, naše duše prepoznaju. To bi mi bio cilj. E, kako bi nazvao svoj, nazovimo ga recital? Radni naslov je ovako, poetski kabare. Zašto poetski, zašto kabare? Kabare, to je forma, to je kazalište, čiji je program sastavljen od niza, šarolikog niza zabavnih točaka, recimo. Poetski, ja ne kanim ni plesati na žici, ni gutat vatru, ni žonglirati. Govorit ću vam pjesme. Ali, nisam izabrao jednog pjesnika, jednu temu, nego nekoliko tema. Eto, to je ta šarolikost, zato kabare. Još ga možemo nazvati Macko kabare, poetski kabare. Jer Macko, moj nadimak, zvuči malo kabaretski, gotovo cirkusanski. Ali dobro, malo šalim se. E, ja ću prije svake pjesme, prije svake teme naglasiti u reči temu, jer svaka pjesma je svijet za sebe. Između ostalog, svaka pjesma nosi svoju atmosferu, svoje raspoloženje, iskakati iz, jednostavno rečeno, iz veselog, žalosnog, žalosnog, veselo, treba slušatelja pripremiti. Ja ću nešto par riječi reći prije pjesme, ne zato da budem pametan da vas nešto podučim, nego samo da vas podsjetim i uvedem u pjesmu. Prva tema kojoj sam želio posvetiti pažnju, birao sam je
Mislim da bi trebala biti značajna, nešto. Što je to? Najvrijednija tema koja bi to mogla biti, ja mislim da je to ljubav. Ljubav kao vrhunska moralna kvaliteta, ne ova strasna između spolova i tako dalje, nego sve prisutna svemirska sila koja nas određuje kao ljude prema svojim precima, potomcima, bližnjima, prijateljima, prema mjestu u kom smo rođeni, u kom živimo, prema prirodi, svijetu, prema svemu. Naime, stari grčki filozofi su rekli da su četiri kardinalne moralne vrijednosti, to su mudrost, samozatajnost, hrabrost i pravednost. Kršćanski filozofi su na to pridodali kao neke tri nadnaravne, transcendentalne vrijednosti, vjera, ufanje i ljubav. A ja vjeru, ufanje i ljubav isto tako doživljavam stvarne. Ja ne, kad govorim o vjeri, ne govorim o vjeri u religijskom smislu prema Bogu, nego vjera u dobro, u prijatelja, tako je i ljubav. Za mene vrhunska moralna kvaliteta. I sad sam izabrao jednu pjesmu ovdje u ljubavi iz Biblije, iz Novog Zavjeta, riječi svetoga Pavla iz prve poslanice Korinčanima, za koju mislim da nije religijska. Ona je stvarna. Poslušajmo ju. U prva tri stiha on govori o vrijednosti te ljubavi, a o ostatku pjesme što je to ljubav. Kad bi sve ljudske i anđeoske jezike govorio, a ljubavi ne bih imao, bio bih mjet što ječi ili cimbal što zveči. Kad bih imao dar proročki i znao sve znanje i sve tajne, kad bih imao puninu vjere tako da bih brda premještao, a ljubavi ne bih imao, bio bih ništa. Kad bih za hranu siromasima razdao sve svoje imanje, kad bih tijelo svoje predao da se... Žeže, a ljubavi ne bih imao, ništa mi koristilo ne bi. Ljubav je strpljiva, ljubav je dobrostiva, ljubav se ne oholi, ne razmeće se, ne zavidi, nije nepristojna, ne traži svoje koristi, ne razdražuje se, zaboravlja i prašta zlo. Ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve ispričava, sve vjeruje, sve mu se nada, sve mu odoljeva. Ljubav nigda ne prestaje. Jezici, oni će umuknuti. Proroštva, ona će iščeznuti. Znanje, ono će nestati. Sada nam ostaje vjera, ufanje i ljubav. To troje. Ali je najveća među njima ljubav. Kad sam tražio neku opreku toj ljubavi, nisam mislio ni mržnju, strah, najstrašnije ljudska stanja. Shvatio sam da je to samoća. Samoća
kao stanje bez ljubavi. Čovjek može biti sam u vrevi gradskoj, u gužvi, među ljudima, ali ako nemaš, ako nisi okružen strpljivošću, pažnjom, nezavisti, oholosti, sve ovo što je ljubav govorila, onda si ti, čovječe, sam. Što stariji, to sam. I najljepša pjesma takva o samoći mi je, se čini svakidašnja jadikovka Tina Ujevića. Kako je teško biti slab. Kako je teško biti sam i biti star, a biti mlad. I biti slab i nemoćan i sam, bez igdje ikoga. Nemiran i očajan. I gaziti po cestama i biti gažen u blatu bez jaja zvijezde na nebu. Bez jaja zvijezde u desna što to sijaše nad korijevkom sa dugama i varkama. O Bože. Bože, sjeti se svih obećanja blistavi što si ih meni zadao. O Bože. Bože, sjeti se i ljubav, i pobjede, i logora, i darova. I znaj da sin tvoj putuje dolinom svijeta turovnom po trnju i po kamenju od nemila do nedraga. I noge su mu krvave. I srce mu je ranjeno, i kosti su mu umorne, i duša mu je žalosna, i on je sam. I zapušten. I nema sestre ni brata. I nema oca ni majke. I nema drage ni druga. I nema nigdje nikoga do igle drača u srcu i plamena na rukama. I sam samcat putuje dolinom svijeta turovnom, pod zatvorenom plaveti, pred zamračenom pučinom. I kome da se potuži? Te njega niko ne sluša, ni braća koja lutaju. O Bože, žeže tvoja riječ i tjesno joj je u grlu, i žena je da zavapi, da beseda je lomača i duža sam je viknuti, ili ću glavnjom planuti. Pa nek sam krijes na brdima, pa nek sam dah u plamenu kad nisam krik sa krovova. O Bože, tek da dovrši pečalno ovo moje lutanje pod svodom koje ne čuje. Jer meni treba moćna riječ, jer meni treba odgovor i ljubav ili sveta smrt. Gorak je vijenac pelina, mračan je kalež otrova, ja vapim žarki ilinštak. Jer bi je mučno biti sam. Kada bih mogao biti drag, kada bih mogao biti jak. No mučno je, najmučnije biti već star, a tako
druga tema, inspiracija kao je majka. Majka, opet ljubav. Ne možemo govoriti o majci bez ljubavi. E sad sam za prvu pjesmu izabrao neprilično ovom godišnjem dobu, ali ja mislim da to ne smeta, zove se pjesma Dragutina Tadijanovića Dugo u noć, u zimsku bijelu noć. Ali ako vam zimu ne dočaram, ali ću vam možda približiti onaj sjaj u oku što nosi taj majka, tu ljubav. Thank you.
teža. Ne, ne, sestro. Ali, sestro, zašto te sad držim? Za koljeno. Sestro, a zašto ću te sad primiti? Za kurac kad sam i ja vjetavac. Zagreba i natrag. Samo to, do Zagreba i natrag. Ne da me stavite u Zagrebu. Natrag nam me doveze. Tako je, tako je. Dečki moji, dok vi to izvješpate, ja ću se vratiti. Ali samo djecu vodim na spavanje. Može. Dobro. Evo, imaju gdje spavati tu, mogu spavati. Ali propustit ćete puno toga. Znam. Ne bi bilo strašno. Sve vas volim. Nadam se da ćemo brzo opet vidjeti. Veseli. Duboko vas poštujem. Hvala za tu večer. Hvala. Vi ste mene skoro do suza, znate. Znate šta je to ono kad te uhvati to. Mene isto imam ja još materijala. Nije štel prestati. Mene isto je skoro do suza doveli. Suza se plaća, a sjećanje na tu ljubav više se ne vraća. Sjećanje na tu ljubav više se ne vraća. Ne piši mi, ne pozleđuj rane srca moga. Ne sjećaj se, ja te molim, ni mena moga. Ne sjećaj se, ja te molim, ni mena moga. I sad će teren da vam se to dopada. Da je. Ovdje grije. Sivo.